Pozdrav svima! Nastavljamo sa predstavljanjem naših partnera na debugu, ovogodišnjem izdanju koje će se održati 12. i 13. lipnja u prostorima Algebra Bernays kampusa i u Laubi. S nama je danas Lorena iz Serengetija. Lorena, dobro nam došla. Hvala, još bolje vas našla. Pa što je novoga u Serengetiju? U Serengetiju je stalno nešto novoga. Ono što bi istakla da se nešto zadnjih par mjeseci izdešavalo. Preselili smo se, od 10. mjeseca smo na Krugama. Način rada koji se počeo primjenjivati tijekom pandemije se nastavio, tako da nismo više imali potrebe za tako velikim prostorom. Ovdje smo sad na nekih 500 kvadrata i evo tu smo jako sretni. Druga neka stvar značajnija koja se desila, došlo je do promjene u vodstvu u odjelu razvoja. Tu nam je kolega koji je bio direktor razvoja za odjel financija, otišao u privatne vode čovjek i sad nam se priključio novi kolega. Imamo visoka očekivanja od njega. Čovjek je 20 godina u IT industriji, tako da evo, veselimo se vidjeti kako će to ići dalje. Super. A kako je sa zapošljavanjem? Rastete s brojem ljudi, ostajete, stagnirate? Pa mislim da ostajemo na nekom istom broju. Stalno smo usmjereni na stručnjake na tržištu. Mi smo stalno prisutni kod naših klijenata, u smislu stalno proširujemo naše trenutne timove. To su projekti koji su dugotrajni, održivi. Tako da što se tiče stručnjaka na tržištu, tu nam je fokus konstantno. Možda najviše na neke ove tehnologije koje su nam konstantno potrebne. .NET, Angular, evo sad smo zapošljavali dosta biznis analitičara. Tu smo stalno prisutni, stalno gledamo. A to je super, mislim, to je bitno uvijek naglasiti da jednostavno, kažem, dosta često se čuje firme više ne zapošljavaju developere, zaustavljamo cijelu tu priču, sve će preuzeti umjetna inteligencija, ali vidimo i kroz brojne druge naše partnere na debugu da stvar stvarno ide dalje i da stvari funkcioniraju. Je, stvari funkcioniraju, idu dalje, a i je tu. Međutim, možda se fokus samo preusmjerio na top stručnjake i to je to. Super. A što očekujete vi od debuga? Pa od debuga očekujemo, pa evo kao i svake godine, dugo smo partneri, uvijek se dobro zabavimo na debugu. Očekujemo se povezati sa developerima kao i svake godine. Dođite, popite piće, popričat ćemo. Očekujemo nova upoznavanja i dobru zabavu. A što mi možemo očekivati od vas? Pa to je sad već malo tajna. U svakom slučaju bit će nešto malo opuštenija atmosfera. Idemo u smjeru opuštanja i uživanja. Svakako dođite i vidite. Super. Hvala ti, Lorena. Eto, to je bila Lorena iz Serengetija, našeg partnera na ovogodišnjem izdanju Debug konferencije koja će se održati 12. i 13. lipnja u prostorima Algebra Bernays kampusa i u Laubi. Karte su dostupne na debug.hr, pa eto, posjetite stranicu i osigurajte svoje mjesto već danas.